Na prvih 100 dana nove vlade osvrnuli su se članovi zadarskog SDP-a. Posebno oštre kritike uputila je Sabina Glasovac, zastupnica i predsjednica kluba zastupnika SDP-a u Hrvatskom saboru. Ako se po jutru dan poznaje, Hrvatsku očekuje beskrajan dan nad kojim su se nadvili tamni oblaci. Tim riječima Sabina Glasovac, predsjednica gradske organizacije SDP-a Zadar, ocijenila je 100 dana rada hrvatske vlade. Nezadovoljna je njihovim brojnim postupcima, ali i odlukama koje su počeli provoditi. U tom danu, kao što već možemo vidjeti u ovih 100 dana, bit će puno neispunjenih obećanja, razočarenja i iznevjerenih očekivanja. Na samom početku SDP-ova saborska zastupnica osvrnula se na povećanje PDV-a u turizmu i ugostiteljstvu, što je pogodilo brojne zadarske, ali i hrvatske ugostitelje. Povećanjem PDV-a sa 13 na 25%, oni su naprosto dovedeni u vrlo tešku situaciju, vrlo teške uvjete poslovanja. Krajnji korisnici, odnosno građani, to već osjećaju na svojim leđima jer vide da se cijene u ugostiteljskim objektima povećavaju, a naši ugostitelji koji na neki način ne žive samo od turizma u ljetnim mjesecima, nego moraju preživljavati, zarađivati i raditi cijele godine, moraju smanjivati svoje troškove. Pa imate prilike vidjeti da se već na neki način reguliraju na drugačiji način radna vremena ugostiteljskih objekata, da vrlo često oni u poslijepodnevnim satima, pa čak i preko vikenda zatvaraju svoja vrata, što će u konačnici donijeti i niže plaće, u najgorim slučajevima i zatvaranje ugostiteljskih objekata, a u najgorim slučajevima mogu rezultirati i otkazima. Negativni segment nove porezne reforme osjećaju i brojni umirovljenici. Dakle, samo 1,2% naših umirovljenika su sretnici kojima se mirovina povećala i to oni čije mirovine iznose više od 6.000 kuna. 15% onih s mirovinom manjom od 1.000 kuna i 74% umirovljenika s mirovinom manjom od 2.850 kuna od porezne reforme nisu dobili apsolutno ništa. Nezadovoljna je i činjenicom što se Zadar postupno razvlašćuje, te će zbog toga izgubiti policijsku upravu, ali i carinu. Novom reorganizacijom policijske uprave, Zadarska policijska uprava pašće pod ingerenciju Splita i tu nažalost neće pomoći nikakvi zaključci koje je Gradsko vijeće grada Zadra donijelo prije mjesec dana i apeliralo na vladu da to ne čini. Dakle, oni i dalje s tim planom idu dalje. I ne samo to, idu i korak dalje, idu u reorganizaciju carinske uprave u kojoj nema mjesta za Zadar da bi bio jedno od središta. Znači Vukovar i Dubrovnik dobivaju poseban status, u toj priči Zadra nema. Također, u SDP-u nezadovoljni su i činjenicom promjena u kurikularnoj reformi, jer smatraju da novi članovi povjerenstva vlade za praćenje strategije znanosti, obrazovanja i tehnologije nisu kompetentni, već da su birani stranački, a ne stručno. Na prošloj sjednici vlade, nažalost, zakucan je i zadnji čavao u lijes nastavku kurikularne reforme koja se treba bazirati na transparentnosti i na stručnosti. Kao što ste vidjeli, premijer hrvatske vlade Andrej Plenković usred mandata razriješio je povjerenstvo vlade za praćenje strategije znanosti, obrazovanja i tehnologije na čelu s profesorom Budakom i ljude koji nisu bili pripadnici političkih stranaka, nego su birani po svojoj stručnosti, zamijenio je predstavnicima političkih stranaka. Konferencija za medije završena je upitom novinara tko će biti SDP-ov kandidat za gradonačelnika Zadra, na što je Sabina Glasovac odgovorila kako panike nema i da će javnost, ime i program njihovog kandidata saznati na vrijeme.